Dobar dan i lijep pozdrav. Danas ću da radim s ovim trofaznim motorom, a sinhroni priključiti ga kao, odnosno na monofazni napon i mjeriti, znači priključivati razne situacije, odnosno varijante, bez kondenzatora, sa kondenzatorom, spoju zvijezdu, spoju troga, mjeriti struju, snagu, vidjeti šta će se to dešavati, znači ne znam šta će biti, jer to se rijetko da se radi, evo sad ću to da probam. Spajanje ovoga motora ću izvršiti preko ove makete za direktno uključenje pomoću sklopnika i spojit ću, znači, po ovoj šemi, znači na dvije faze ću dovesti napon, odnosno na dva priključka na Klemmbergov napon, a na treći neću ništa, znači ni kondenzator u prvom trenutku, pa ću onda kasnije. U međuvremenu spojit ću ovaj wattmetar, mjerim snagu. Znači ovo će biti wattmetar i ampermetar da mjerim struju koju motor vuče iz mreže i onda mi znači treba jedan vodič neka bude smeđi i još dovedemo znači i sada je šema. Ova jednostavna šemica je završena. Uključit ćemo i uključit ćemo motor. Vidim u početku, evo da kažem dok se ugasi, da ne zuji jer se bolje čuje. Motor je sam krenuo zato što nema tereta. Znači u nekoj toj teoriji ne bi trebao da krene sam jer se ovdje javljaju dva obrtna momenta suprotnog smjera, pa se njihovo dejstvo u svakom trenutku poništava i motor stoji. Međutim, on je poslije nekog vremena, odnosno malo pokrenuo se i tako u tom momentu je, odnosno u tom smjeru je taj moment navladao i vremeno se zaletio vrlo brzo u tom smjeru. Međutim, evo kad ga držim da se ne kreće, on će stajati, mogu ga pokrenuti i lijevo i desno, zavisi gdje želim, znači bez tereta. U ovom slučaju može motor ići i lijevo i desno, nema kondenzatora. Izmjerit ću snagu i struju koju instrumenti pokazuju. Zapisat ću, pa vidit ću, može se tu šta napraviti, neka analiza pametna. Pisati jer isto. E sad ću priključiti jedan kondenzator. Po nekoj teoriji treba na svaki 100 vati kondenzator 8 mikrofarada. Znači ovdje sam ja imao u praznom hodu 52 vata, znači u suštini mogu bi od 4 mikrofarada po tome. Međutim, ovo je prazan hod. Znači, uključu jedan kondenzator pa ću vidjeti šta će se desiti. Ovaj sam motor spojio, znači, ovako, ovo je bilo već spojeno, na A i C
sam spojio napon. A kondenzator mi je, znači to će biti, kasnije će prebaciti ovdje, to će biti drugi smjer. E, to ćemo sada uradimo. Promijenio sam, znači, ovu štipaljku koja se ovoga izgleda na ovdje, znači kontra po ovoj prirodnoj šemi što sam nacrtao, znači sada stavljam kondenzator, znači da je ovdje, i da vidimo će li biti smjer, znači malo bi bio smjer ovo. Znači u praznom vodom. Sad sam zamjerio kondenzator, znači umjesto 10 mikrofarada stavio sam od 15 mikrofarada, pa da vidimo baš kolika će biti snaga i struja. Iz ovoga mogu na brzinu izvući, snaga je ista kao i bez kondenzatora, a struja je skoro 3 puta manja. Ovdje sam sad promijenio, znači spoj je u trougao, i da vidimo kako će ovaj motor biti. Prvo isto bez kondenzatora, a onda sa kondenzatorima kao i malo prije, da vidimo kolika će biti struja i snaga.
ne znam koliko vode, koji mi je primetao, koliko je podešeno dok ne vidim. Uglavnom rijetko izbaci kada je sve u redu. Vidi se na snimku, snimatelj snima glavu, pa ćemo pogledati i zapisat ću. Evo dijelovo je bimetalni relej, bimetalna zaštita, prebacio sam u međuvremenu drugi smjer, vjerojatno će biti isto podaci, pa ćemo uzeti, vidjet ćemo kako će to biti. Zašto je izbacio sada, jer je snaga i struja su manja, nego, ali sad je problem, nije samo problem, nego je stvar što je vrijeme bilo, znači u prvom trenutku bez kondenzatora, bilo je vrijeme neko kad se motor zagrio, pa znači dok je vrtao, malo je spor, to grijanje dok pređe, pa ćemo evo uključiti ovo. Evo, gledajući ove podatke nekako na brzinu što sam mjerio, ovaj bimetal koji imam na ovoj maketi je za trofazni motor, znači za 2,07 ampera i vjerojatno je toliko i podešen, međutim sve ove struje su ovdje bile veće od toj i normalno da je to preopterećenje i normalno je da je bimetal i djelovao, izbacio motor iz rada. Znači sad bi mi ovdje trebao veći bimetal, normalno kad bi taj motor htio da koristim kao monofazni u spoju trougao, a u spoju zvijezdu sam imao daleko manje struje, čak ova ovdje 0,33 ampera. Šta je sada tu isto zanimljivo, ovdje nisam mjerio moment koji je veoma važan, znači ovo je sad sve bilo u praznom hodu. Koliki su sad momenti koji motor može da savlada, koju mašinu, radlicu može da pokrene, to je već pitanje za diskusiju. Uglavnom pokazao sam kako se mijenja smjer i u ovoj spoju zvijezda i u spoju trougao i izmjerio struje i snagu koju motor, trofazni motor korišten kao monofazni, vuče iz mreže. Šta bi ovdje sad još mogao možda razdijeliti pa vidjeti kolika mi je struja u glavnoj fazi, kolika je u pomoćnoj fazi i ukupna, eto je sad već još malo veća analiza i procedura. Uglavnom to bi bilo sve što se ovoga tiče. Vidimo se.